Metak je ispaljen, meta pogođena. A metu možete i vi pogoditi i okušati se u jednom od vrhunskih streljačkih vještina u jedinom civilnom streljačkom klubu na području Tuzlanskog kantona Targec. U streljačkom klubu Targec, koji postoji oko godinu dana i nudi obuku iz praktičnog streljaštva, kažu sigurnost je na prvom mjestu. Civilno strelište na kopu Šički mogu koristiti samo punoljetne osobe ukoliko se učlane u streljački klub ili osobe koje imaju vlastito oružje sa validnom dozvolom mogu doći i trenirati. Radi li se samo o streljačkom klubu ili je ovaj klub zapravo mjesto okupljanja, druženja i naravno usvajanje novih vještina, reći će nam direktor streljačkog kluba Targec Dženan Džipa. Prije svega želim vam se zahvaliti što ste došli danas na naše strelište. Klub streljačkih sportova Targec egzistira od 31.3. prošle godine. Imao smo niz aktivnosti na našem strelištu, koje, ono što bi izdvojili je državno prvenstvo prošle godine u avgustu mjesecu. Isto tako ove godine imamo neka planirana takmičenja. Prvo od njih je 29.3. ove godine. Kroz klub ove godine je prošlo nešto preko 300 članova. Ono što je bitno za naglasiti da je misija kluba da kulturu ophođenja s vatrenim oružjem dižemo na jedan mnogo veći nivo. Šta to znači? Znači da oni koji dođu imaju priliku naučiti kako pravilno rukovati sa vatrenim oružjem. I to je osnova našeg djelovanja. Dženan nam je u razgovoru otkrio i kako su došli na ideju da otvore prvo civilno strelište na području Tuzlanskog kantona, te kakvi su im bili počeci. Idejni tvorac sam ja sa svojim prijateljima i suprugom i tu smo taj projekat je krenuo nekih par godina unazad. Ono što je bitno naglasiti da smo imali veliku podršku rudnika s kojim smo sklopili ugovor vezan za zemlju. Ovdje smo jednu deponiju uklonili, znači društveno smo odgovorni, isto tako smo izgradili jedno igralište i tako da sve naše aktivnosti koje radimo želimo da budu na dobrobit svih građana, kako ove mjesne zajednice, tako i ovog grada i šire. Ono što želim naglasiti je, a već sam i rekao, da kulturu ophođenja s vatrenim oružjem dignemo na viši nivo, odnosno da ljudi nauče pravilno rukovati sa vatrenim oružjem. Svjedoci smo toga da se nalazimo u nekom posttranzicijskom periodu, da je mnogo tog oružja koje je zaostalo iz prethodnog rata i jako je važno da naša društvena uloga je da to oružje koje ljudi nažalost posjeduju ili dođu u doticaj s njim, apelujemo prije svega da ga predaju određenim policijskim stancama u ovisnom mjestu prebivališta, a za legalno oružje koje promoviramo, znači želimo da ljudi nauče pravilno rukovati s njim. A imamo za svakog po nešto. Uglavnom želim, apropo toga, da naglasim da je 30% i više našeg članstva su žene i za svakog od naših članova imamo oružje koje je prilagođeno adekvatno onome što žele da treniraju. Bitno je naglasiti da na strelištu se mogu trenirati više streljačkih disciplina, od preciznog streljaštva, praktičnog streljaštva i tako dalje, tako da su boksovi tematski osmišljeni i prilagođeni trenažnom procesu. Radno vrijeme kluba streljačkih sportova Targec ovisi od vremenskih uslova, a svi zainteresovani ih mogu kontaktirati putem Facebook stranice ili na mail adresu. Prema riječima našeg sagovornika, sigurnost je ovdje na prvom mjestu, što se može primijetiti i po poligonu koji je izgrađen po svim potrebnim standardima. Sigurnost nam je na prvom mjestu. Znate, vi vještinu rukovanja s vatrenim oružjem ćete naučiti, ali ono čega se morate pridržavati u svakom momentu, to su 4 sigurnosna pravila rukovanja vatrenim oružjem i to je nešto što je mandatorno i tu ne pravimo izuzetak, znači svi se toga moraju pridržavati. Svi se mogu učlaniti, sve punoljetne osobe, maloljetne mogu doći na strelište uz prisustvo roditelja i ono što vam treba je da krivično niste osuđivani, da niste gonjeni i samim popunjavanjem pristupnice postajete član našeg kluba, bilo da se radi o dnevnoj, mjesečnoj, sezonskoj članarini u ovisnosti kakve imate afinitete prema samom sportu. Mi smo uglavnom vikendima na strelištu subote i nedjelje, koristimo svaki lijep moment, odnosno vremenske prilike nam idu ove godine i na ruku, tako da dosta uspješno smo imali trenažnu sezonu u Targecu. Strelište kao strelište u kombinaciji sa
nepoznavanje te tematike može prouzrokovati određena negodovanja i sve ostalo. Međutim, oni koji su god, odnosno tko god je došao na strelište, otišao je odavde izuzetno zadovoljan iz više stvari. Jedna od tih je da je naučio rukovati vatrenim oružjem, da je nivo sigurnosti na zadovoljavajućem nivou i da će se vratiti, naravno, ponovo ovdje. Obuku iz praktičnog streljaštva nude svima. Ipak najzainteresovaniji su muškarci starosne dobi od 20 do 35 godina. Pa imamo tu različite uzraste. Uglavnom su to članovi starosne dobi od nekih 20 do 35-40 godina. A kada su pitanje evo prošla takmičenja, koje biste onako izdvojili? Pa sigurno da je nam u sjećanju ostalo državno prvenstvo, što sam rekao iz augusta prošle godine, gdje smo okupili pa sve eminentne strijelce iz IPSC, odnosno praktičnog streljaštva Bosne i Hercegovine i Hrvatske, i bilo je zaista dobro druženje sa odličnim rezultatima. Vječita dilema žene i oružje ovdje ne postoji, jer kako kažu 30% članova kluba čine žene i prema riječima ovih stručnjaka žene su bolji strijelci. S pravom možemo reći da su žene bolje u streljaštvu jer su mnogo smirenije za razliku od muškaraca. A streljaštvo upravo to i traži. Traži strpljenje i pažnju na mikrodetalje. Žene su prirodno predodređene za streljaštvo. Neke žene su jednostavno strastvene po pitanju različitih vrsta oružja, baš kao i muškarci. Da žene mogu biti odlični strijelci dokazuje nam i primjer Uranele Franjić, suosnivačice streljačkog kluba Targets. Posebno ljubav gaji prema streljaštvu koje na pozitivan način ispunjava njeno vrijeme nakon posla. Kada se javila ljubav prema streljaštvu kod naše sagovornice, te koliko su žene općenito zainteresovane za jedan ovakav vid opuštanja i usvajanja novih vještina, Uranela nam je otkrila u razgovoru. Pa moram priznati na početku da je to bilo nevoljko. Hajde da probaš, hajde da probaš. Naš direktor je bio dosta uporan. Probaj, vidjet ćeš, pa ako ti se svidi, svidi. U principu, nekako mislim da je najbolje probati pa onda donijeti neki sud o onome što volimo, što ne volimo i što nam se sviđa, što ne. Ja sam prije mislila da kad krenem da opucam, da će mi to biti neki izvor kao stres relifa i da ću zamišljati neke ljude. Ne, taj dio je sad samo o meni. Znači, pucaš, moraš biti siguran, udahneš duboko, koncentrišeš se i siguran si ono što radiš. Znači, jedan jako lijep trenutak kad si siguran i kad znaš šta radiš i onako, dobar osjećaj. Znači, treba probati. Mi smo isto jako zadovoljni i sretni što baš veliki dio ljudi koji dolazi na strelište, kažem ljudi, to su parovi. Dođu nam suprug i supruga, dođu nam momak i djevojka i dolazi sve više broj članica onako samoinicijativno. One dođu nekad samo da pogledaju, obavezno probaju i obavezno se vrate. Pa tako imamo članove koji dolaze u paru, imamo članice koje dolaze bez ikoga, dolaze zato što su probale, dođu nam ljudi da se druže, da popiju kafu. A jako smo sretni što veliki broj članica aktivno puca i aktivno se bavi streljaštvom i mogu reći da su jako uspješne i da su sa svojom vještinom tu da pariraju i konkuriraju svojim muškim kolegama. Prema riječima naše sagovornice nije bitno imati prethodno znanje o oružju niti iskustvo u streljaštvu. Čak šta više, poželjno je da dođete bez ikakvog znanja o oružju. U trenutak može biti presudna sa početnim poznavanjem, ali žene obično brže upijaju ovaj dio sigurnosnih pravila. Sve drugo je stvar vježbe i predanosti. Preciznost dođe sa količinom pucanja. Najbitnija je sigurnost, a žene su tu izuzetno stabilne i izuzetno dobre u slušanju pravila. Znači, taj dio je ekstra. A onda kasnije jednostavno se nekako izjednačiš u tom dijelu kad počneš dovoljno da pucaš, dovoljno da treniraš. Tako da nema neke velike razlike između muških i ženskih članova. A one slušaju, a plus toga naši treneri se izuzetno predaju dok pokazuju nešto ženskim članicama, tako da uvijek više pažnje se njima pokloni i one više toga i dobiju kao znanje koje dođe do njih. U osnovnu djelatnost kluba spada edukativno i moralno usmjeravanje članova kluba ka zakonitom, stručnom, savjesnom i sigurnom korištenju vatrenog oružja kao sportskog rekvizita praktičnog streljaštva. Među osnovnim ciljevima, ali i daljim planovima kluba se nalaze razvitak i dalja afirmacija praktičnog streljaštva u Bosni i Hercegovini, treniranje i takmičenje u streljačkim sportovima, kao i ostvarivanje vrhunskih sportskih rezultata.
Dovoljno nam je bilo provesti 5 minuta u ovom klubu da bi shvatili da su oni u biti malo veća porodica. Da, ovo je mala porodica koja raste svakim danom i mi smo jako sretni zbog toga. Imamo članove koji dođu, nekad i ne pucaju, ali su došli da vide šta mi radimo, dođu da popiju kafu, da malo dišu, da pričaju sa kolegama. Imamo nova poznanstva, nova druženja, imamo ljude koji su se upoznali na strelištu i sad se aktivno druže i van njega, znači čuju se, razgovaraju, pričaju. Mi smo jako sretni zato što sve veći je broj ljudi koji nas prepoznaju kako u gradu, tako i šire i pozdravljaju se i to su male, ma da, porodica. Kada je ljubav prema streljaštvu snažna, onda ni snijeg, ni kiša ništa ne mogu. Pucali smo i pod kabanicama i po blatu, tako da ne smeta ništa. Obično su sad svi već naučili pa nose čizme ako je blato. Dobro se obuku, mi imamo i zatvoreni dio koji smo napravili posebno za dio da se ugriju. Tu je čaj, kafa, kolačići. Znači, družimo se, pucamo, dobro nam je. U klubu kažu da su mislili na sve članove porodice, tako da su za one najmlađe uredili prostor pored jezera, kako ne bi iz cijele priče bili isključeni ni roditelji sa djecom. Mi smo prošle godine u sklopu nekih naših aktivnosti htjeli da uredimo ovaj dio kopa i za ljude koji dolaze isključivo kao izletnici ovdje. Mi imamo malu djecu, one vole da budu ovdje na strelištu, njima je pjesak uživanje, a dio oko jezera je bio dosta zapušten. I palili su vatre na svim mogućim dijelovima, a kako ne želimo da ljudi bacaju okolo otpatke, napravili smo i dostavili potrebne korpe, napravili smo mjesto gdje se može sjesti, napravili smo i donirali čak i roštilj i napravili naravno prigodne dijelove gdje se djeca mogu igrati, pa imamo ljuljaške, imamo klackalicu, dosta velikih ljudi to koristi, znači ljulje i klackalice, tako da jako smo zadovoljni kako taj dio sad izgleda. Za kraj razgovora naši sagovornici su istakli da za cilj imaju okupiti zaljubljenike u streljaštvo i promovisati ga kao sport uz maksimalne mjere sigurnosti i bezbjednosti. Također pozvali su sve zainteresovane da dođu i posjete ih. Pa mi stalno radimo na poboljšavanju uslova ovdje kako da nešto napravimo, planiramo dosta novih takmičenja, planiramo dosta članova, planiramo treninge svaki vikend i nadamo se da će nas ovo lijepo vrijeme poslužiti. Pa dođite nam, porazgovarajte s nama, pokušajte, možete doći i gledati i sigurno ćete probati vratiti se zadovoljni. Streljaštvo je sport koji mnogo više traži mentalnu snagu nego fizičku. Snage vam treba taman toliko da držite oružje, bilo da je u pitanju pištolj ili puška. Sve se svodi na smiraj, jednolično okidanje i ispraćaj pogotka. Ljepota ovog sporta se ogleda u tome što je individualan. Sve što uradite je vaše. Promašaj je samo vaš, kao i pogodak. Streljaštvo je također i izvrstan način da naučite kontrolirati osjećaje, strah i tremu.